poštovani gledatelji, dobrodošli u posljednju ovogodišnju panoramu Zagrebačke županije koju danas realiziramo iz Dugog Sela. Ostanite s nama i pogledajte što smo vam pripremili. Gradski proračun za 2019. godinu iznosi 116 milijuna kuna. Većinom glasova, uz samo jedan suzdržan glas, Gradsko vijeće grada Dugog Sela prihvatilo je proračun za 2019. godinu u iznosu od 116 milijuna kuna. Proračun je obrazložio pročelnik za financije i gospodarstvo Dejan Dragičević, koji je naglasio da se 36 milijuna kuna planira prihoda od poreza, a čak 40 milijuna kuna pomoći iz inozemstva i od subjekata unutar općeg proračuna. Radi se o sredstvima EU fondova. Treća po veličini stavka je 17 milijuna 890 tisuća kuna mogućnost zaduživanja. Darijan Budimir, predsjednik gradskog vijeća, naglasio je da je proračun prenapuhan uz činjenicu da se u gradu kronično osjeća nedostatak gradnje nogostupa, dok je gradonačelnik Nenad Panijan bio potpuno suprotnog mišljenja, rekavši da je svaka kuna pomno planirana i da nema prenapuhanosti, jer ako se žele ostvariti sredstva EU fondova, to se mora planirati u proračunu. Na proračun za 2019. stiglo je ukupno 16 amandmana. Od 9 amandmana HDZ-a i Stranke rada i solidarnosti Milan Bandić 365, gradonačelnik je prihvatio 6, dva su izglasana uz 9 glasova za, a od jednog je sam klub odustao. Amandmanima su povećana sredstva za srednje i visoko školstvo, za gradnju nogostupa u Velikoj Maloj Ostrni, nogostupa u ulici Ivice Lovretića i Bože Huzanića, za rad vatrogasne zajednice, financiranje sportskih udruga, potrebe osnovnog školstva i gradnje skate parka, dok su predlagači odustali od amandmana vezanog uz gradnju rotora u Osječkoj. Klub vijećnika Drugo Selo predložio je 6 amandmana, od kojih je gradonačelnik 3 prihvatio, dok jedan nije prihvaćen zbog premalog broja glasova, a od 2 je predlagač odustao. Prihvaćenim amandmanima povećana su sredstva za rad savjeta mladih, pučkog otvorenog učilišta i pomoći za socijalne potrebe građana. Gradonačelnik je također prihvatio i prijedlog vijećnice Sunčane Žuteković za sufinanciranje konzilijarnog dolaska traumatologa ortopeda u Dom zdravlja Dugo Selo. Nakon proračuna prihvaćeni su i programi gradnje i održavanja komunalne infrastrukture, javnih potreba u kulturi, programu javnih potreba u predškolskom odgoju i obrazovanju i školstvu grada, te sportu i socijalnoj skrbi. No prije proračuna vijećnici, i to većinom od 9 glasova, nisu prihvatili prijedlog drugog rebalansa proračuna. Ni Odbor za financije na svojoj sjednici nije prihvatio rebalans. Rasprave vijećnika nije bilo, tek je predsjednik vijeća Darijan Budimir naglasio da rebalans pokazuje kako je plan proračuna bio nerealan i prenapuhan. Osim proračunskih dokumenata, vijećnici su u nastavku sjednice prihvatili niz odluka iz redovne nadležnosti. Sjednica je završena čestitkama gradonačelnika Nenada Panijana i predsjednika gradskog vijeća Darijana Budimira uz božićne i novogodišnje blagdane. Potpisan je ugovor o izgradnji sustava odvodnje i pročišćavanja otpadnih voda Rugvice i Dugog Sela. Direktor vodoopskrbe i odvodnje Zagrebačke županije Tomislav Masten i direktor izvođača radova tvrtke Eurko Hrvoje Merki potpisali su ugovor o EU projektu Rugvica Dugo Selo sustav odvodnje i pročišćavanja otpadnih voda. Ukupna vrijednost projekta je 173 milijuna kuna, od čega bespovratna sredstva iznose nešto više od 121,5 milijuna kuna, a projektom će se izgraditi 85 km kanalizacijske mreže na području Rugvice i Dugog Sela. A to je zapravo dovršetak sustava odvodnje za ovu aglomeraciju. Vi znate da su još tamo 2011. 12. započeli radovi na izgradnji novog uređaja koji se ovim projektom dograđuje u treći stupanj pročišćavanja, te je u tom momentu 2011. 12. 13. sagrađeno osnovni kostur cijelog sustava za aglomeraciju Rugvica Dugo Selo. Ovim projektom mi zapravo dovršavamo to što je tada započeto, rješavamo pitanje sekundarne mreže i rješavamo pitanje cirka oko 2500-2600 priključaka na ovom novo sagrađenom dijelu mreže. I oni neće građani koštati ništa, odnosno isfinancirat će se iz samoga projekta izrada tih 2600 priključaka, gdje će svaki građanin u svoje dvorište zapravo dobiti, kako mi popularno velimo, kontrolno okno, i zapravo to sve ide u trošak ovog projekta.
Realizacija projekta predviđena je u sljedeće 3 godine, čime se uvelike poboljšava kvaliteta života na ovom području. Danas će dugogodišnji interes građana biti ostvaren. Naime, doći će kanalizacija u grad Dugo Selo i općinu Rugvica u idućih nekoliko godina. 80% kućanstva će biti obezbijeđeno kanalizacijskim sustavom. Zatvorit ćemo kanale koji su do sada neugodne mirise širili, novi benefit građanima, i tako da će naša infrastruktura biti obogaćena. 4 grada, nekoliko općina, cijeli istok županije ušao u jednu veliku firmu, dobili smo ovoga projekte i krećemo dalje. Prvo Dugo Selo i Rugvica, nakon toga Vrbovec, Zelina, Ivanić i sve okolne općine. Nadamo se i ovim novim RVS-om koji je isto u sustavu europskih fondova, i vodoopskrbu poboljšati, znači odvodnju sustava, i tada možemo privući investitore i dati građanima ovog dijela županije pravi benefit življenja. Pravo dugoročno rješavamo pitanje zbrinjavanja otpadnih voda na području Rugvice i Dugog Sela na jedan moderan način, gdje zapravo ispunjavamo sve ono što je Hrvatska preuzela kroz ugovor o pristupanju Europskoj uniji po pitanju zaštite okoliša na ovom našem području. Župa Svetoga Martina započela je sa izgradnjom pastoralnog centra. S početkom adventa vjernici župe Svetog Martina biskupa s radošću su dočekali početak radova na izgradnji pastoralnog centra. Pa evo, osjeća se velika potreba za jednim adekvatnim prostorom gdje bi se mogli okupljati i vjernici, i gdje bi se vršile kateheze za brojnu djecu koja su ovdje na našoj župi prisutna. Imamo 2 osnovne škole velike, pa onda imamo puno katehizanata, prvopričesnika, oko 180 u jednoj grupi, pa isto toliko krizmanika i druge dobne skupine, i fali nam onda prostora. Pa smo tako dakle pristupili gradnji novog pastoralnog centra koji bi imao jednu veliku multifunkcionalnu dvoranu sa 300 sjedećih mjesta i velikom binom, i još 3 vjeronaučne velike dvorane po 50 kvadrata za dnevni pastoral i za dnevne kateheze. Ukupna vrijednost radova po sistemu ključ u ruke bila bi oko 10,5 milijuna kuna, kaže velečasni Slavko Kresonja, ali i dodaje: budući da mi nemamo ta sredstva na raspolaganju, krećemo sad sa prvom fazom roubao izgradnje, koja je procijenjena negdje oko 4 milijuna i 900 tisuća bez PDV-a. Financiramo se evo dobrovoljnim prilozima naših župljana i drugih dobrotvora, a također i naša nadbiskupija nam pomaže u ovoj roubao fazi da objekat podignemo, zatvorimo, a onda ćemo dalje opet se osloniti na sredstva naših župljana, na župe, dakle kako bude moguće, tako ćemo uređivati i opremati prostor. Upravo zbog toga župljani mogu uplatiti svoje priloge za gradnju pastoralnog centra na župni žiroračun HR 262 36 000 11 01 605 428 s naznakom za gradnju pastoralnog centra. Velečasni Kresonja pritom posebno ističe multifunkcionalnost pastoralnog centra. Tako smo i koncipirali ovaj objekat. Dakle, mi ova velika dvorana biti će pogodna i za održavanje različitih priredbi, seminara i duhovnog karaktera, ali i ovog svjetovnog, tako da mogu se održavati koncerti unutra, predstave, što već bude. Zapravo sve osim političkih skupova. Pastoralni centar je veličine 26 puta 17 metara sa isturenim portalom Svetog Martina veličine 5 puta 6 metara, opisuje nam izgled projektant Mladen Sremac. Na katu su vjeronaučni prostori, učionice, u prizemlju je hol, a u osnovnom gabaritu 12 puta 26 metara je višenamjenska pastoralna dvorana sa 300 sjedećih mjesta, pozornicom oko 75 kvadrata, ispod koje se nalazi polukopani podrum sa pratećim sadržajima sanitarnih potreba i određenih spremišta, i nadamo se da će to biti jedan dobar objekat. Prva faza radova mogla bi završiti vrlo brzo.
ali ono za dnevno funkcioniranje, to nas računamo opremiti i staviti u funkciju već do ljeta. Promocija knjige i izložba o Šaškovcu izazvala je veliki interes javnosti. Šaškovec, nekad zasebno selo, prije 105 godina pripojeno je Dugom Selu, a povodom te obljetnice mještani Šaškovca pripremili su izložbu starih predmeta, vezova, nošnji i fotografija, te predstavili knjigu Dragice Pjevac i Ivana Šuteja. Pa gledajte, ideja je stara preko 30 godina, a knjiga se je radila oko 5 godina sa malim zastojem i sam ja imala smrtne slučajeve u obitelji. Ali knjiga se je dugo radila, ali knjiga ne bi mogla izaći na svjetlo dana da nije svoj doprinos dao veliki genealog, gospodin Ivan Šutej, koji je sve potkrepio, znači i historijski. Jednu vrijednost po tome što smo mi dali u njoj nekoliko rodoslova, da bi se vidjelo kako su tu obitelji funkcionirale i kako je narod taj stale živio, seljak, jel? A onda smo dali neke povijesne činjenice koje zapravo prethode svemu tome. Na kraju smo obradili kroz sve to skupa pojedine fotografije iz kojima smo točno odredili tko je na fotografiji, šta je radio, čim je se zanimao. Dali smo i primjer koliko intelektualaca je sa našeg šaškovečkog područja bilo u to vrijeme negdašnje, koliko obrta, koliko pa tako. Uglavnom, svu bi se reklo tadašnji pogon koji je za seljake i ostale ljude koristio. Nešto što smo zapazili kad smo knjigu radili je jako važno, jer su iz drugih mjesta, Prigorja i Zagorja, dolazili ljudi koji su onda tu pokušali utemeljiti svoje obrte jer tamo nisu imali mogućnosti. Tako da ta knjiga zapravo pokazuje da nije samo statičan život svih ljudi u Hrvatskoj, nego taj život ima čisto jednu drugu svoju poruku. Ako ti ne možeš na svom tlu naći, ideš malo dalje. No, to ne znači, ako usporedimo sa današnjim vremenom, da bi to bilo važno da ljudi idu u inozemstvo. Jer kaže se, živi tu, radi tu i tu budi i tu snivaj svoj san za svoju domovinu i za svoju rodnu grudu. To je zapravo poruka na neki način cijele te knjige. Brojni posjetitelji najbolja su potvrda velikog interesa za promociju knjige, ali i atraktivnu izložbu. To sve nismo naravno mogli obraditi jer Šaškovljana ima puno, ne bi nam sportska dvorana bila dovoljna, ali išla sam sa onima sa kojima kontaktiram svaki dan, gdje će mi biti lakše sakupiti fotografije, doći do ljudi. Znači, nitko nije namjerno izostavljen, nego jednostavno nekim malo lakšim putem. Evo imamo izvornu šaškovljansku nošnju, vezove koje su radile, znači, bake i prabake, stare, znači, uporabne predmete u kuhinji, u zemljoradnji, ratarstvu. Oduševljen događanjem u prostoriji Gradskog društva Crvenog križa bio je i gradonačelnik Nenad Panijan. Još jedan doprinos kulturne bašnje grada Dugog Sela, kao što smo rekli, 2018. je proglašena kulturnom baštinom u Europi. Još jedna knjiga, nakon onog biografskog leksikona, nakon nastojanja da grad Dugo Selo pomalo se vrati svojim starinama, uređenja Perivoja Grofa Draškovića, u budućnosti Ivane Brlić-Mažuranić, Martinskog brega, sve trebamo polako, idemo prema Kicu, prema uređenju muzejskog prostora. Ovo je prekrasna izložba danas, doista mi je žao što će ostati vrlo kratko ovdje, ali sve smo posnimili i na takav način ćemo to prenijeti i u budući Kic i u muzejski prostor. To je ono najbitnije, a ova knjiga donosi onaj biografski dio povijesti grada Dugog Sela, od Šaškovca, pa ćemo krenuti prema Kopčicu, Kozinšaku, Prozorju, Martin Bregu, svemu onome što ovaj grad čini gradom, njegova povijest. U nastavku emisije pregled kratkih vijesti iz Dugog Sela. Gradonačelnik Dugog Sela Nenad Panija nove godine potpisao stipendijske ugovore s 12 učenika i isto toliko studenata, od čega po 6 za deficitarna zanimanja. Na taj način povećan je broj stipendista sa 20 na 24, uz predsjednika gradskog vijeća i zamjenicu gradonačelnika. Stipendistima je čestitao gradonačelnik Nenad Panijan. Ono što je najbitnije s tim stipendijama, da omogućimo i vama i roditeljima lakši studij, lakše podmirivanje troškova oko tog studija.
i jednostavno gradu je to dužnost. Mladi su nam budućnost i mladi u gradu Dugom Selu, ipak smo mi grad sa najvećim vitalnim indeksom u kontinentu na Hrvatskoj, mi se time moramo ponositi, moramo se i dodatno potruditi da to tako i ostane i da izgradnjem novih stanova, novih poslovnih prostora i novih proizvodnih jedinica zadržimo te mlade u gradu Dugom Selu i na taj način ovaj grad postane ono što i treba biti, grad, a ne samo selo na rubu grada. Tako da još jednom sam se zahvaljujem na vašem uspjehu, zahvaljujem se na vašem učenju, na vašem trudu, na vašem znanju i najviše naravno vašim roditeljima koji vas u tome podupiru. Učenička stipendija iznosi 550, a studentska 750 kuna. Zovem se Bruno Vukšan, studiram elektrotehniku na Tehničkom veleučilištu u Zagrebu i svom stipendijom zapravo rješavam većinu troškova putovanja i biti živimo to, kako bi se rekao. Ja sam Monika Sirotković, idem u srednju školu Dugo Selo za računalnog tehničara, treći sam razred. I odlučila sam se prijaviti za ovu stipendiju zato jer zapravo pomaže mi u troškovima školovanja i knjige i to sve dosta je skupo, tako da pribor koji mi treba, tako da ovo pomaže dosta. Društvo invalida Dugo Selo tradicionalno je prigodnim druženjem obilježilo Međunarodni dan invalida. Društvo koje broji preko 600 članova iz Dugog Sela, Rugvice i Brckovljana pozdravio je Nikola Tominac, zamjenik gradonačelnika Dugog Sela. Najveći problem i dalje je osiguravanje pristupačnosti, ističe predsjednik društva Stjepan Jambrečec. Aktivnosti udruge su pomoć u rješavanju sljedećih problema. Znaka pristupačnosti, smanjenje pretplate na TV i telefon, znak pristupačnosti, to smo rekli, to je glavno, jel? Da mogu iskoristiti ljudi ono da se mogu lakše parkirati. Pa ja bi svim osobama sa invaliditetom širom Lepe naše čestitao njihov dan. U sklopu projekta Radost življenja, financiranog novcem Europske unije, započela je provedba dijela projekta za koji je zadužen grad. Radi se o infrastrukturnoj prilagodbi zgrade Pučkog otvorenog učilišta i dvorane Preporoda, kako bi se olakšao pristup osobama s teškoćama u kretanju, prostorima u kojima se održavaju važni kulturni i društveni programi. Bogat program dugoselskih adventskih događanja započeo je paljenjem prve adventske svijeće. Padaj, padaj, Snježiću, vrti se u letu, samo nemoj nosić moj, uzeti za metu. Ukrašavanjem božićnog drvca pod vurom, prigodnim programom, molitvom i paljenjem prve adventske svijeće započela su brojna adventska događanja u gradu. Ove godine smo dobili donaciju Bora od obitelji Kuzman iz Kozinščaka. Zahvaljujemo im se ovim putem na ovom prekrasnom, lijepom silver boru. Ove je godine božićno drvce u središtu grada dobilo brojne pohvale. Evo, povratne informacije građana su da je ovo jedan od najljepših borova do sada što smo imali u centru grada. Naime, zaslužno je njegova vrsta i ljepota u ovoj srebrnom izdanju zimskom. A i prigodnih ukrasa u gradu je više nego prošlih godina. Pa evo, grad je uređen na način da smo nešto malo ove godine proširili uređenje. Naime, složili smo jednu pričicu pored starog doma zdravlja u centru grada, pa drugu pričicu u Kolodvorskoj ulici koja je vezana uz djeda Božićnjaka i treću pričicu kod fontane i četvrtu u Perivoju grofa Draškovića. Prvog adventskog vikenda u sportskom centru uz vatromet i Svetog Nikolu koji je dijelio slatkiše, gradonačelnik Nenad Panjan otvorio je i klizalište. Evo, sezona je pred nama, imamo dosta vremena da uklopimo sva događanja koja su moguće ostvariti ovdje na našem ovom ledu. Znači, očekujemo škole klizanja, klasično jutro, vrtičke škole, srednje osnovne škole na klizanju i večer koja je rezervirana za građane, rekreaciju, rekreativno klizanje, zabavne igre, disko večeri itd. Za vrijeme školskih praznika radit ćemo cijeli dan, non stop smo otvoreni. Cijena je ista, znači popularna, 10 kuna ulaz, 10 kuna klizanje. Središnji adventski program Anđelek Fest tradicionalno organizira Pučko otvoreno učilište. Tu smo u kinu Preporod gdje se odvija program i oko kina Preporod.
počeli smo s kišom. Međutim, što mi je izuzetno drago, izgleda to ljudima baš puno i ne smeta. Dakle, nismo odgađali apsolutno ništa od programa koji smo predvidjeli, sve smo uspjeli održati i evo, i sajam nam je dobar. U 10 sati smo krenuli sa dječjom predstavom Kako je dječak Srećko spasio Božić, potom smo imali Djeda Mraza, evo sad vidite da ponovo imamo jako puno Djeda Mrazova, naime tradicionalno nam dolaze i Moto Mrazovi. Nastupale su, evo da sad nekoga ne izostavim, ali gotovo sve dugoselske i ustanove, dakle i škole i vrtići i udruge koje se bave scenskim programom, evo gotovo svi su već tradicionalno se pripremaju za naš sajam, dakle svi su tu i ove godine. Antonio Lučić, ja sam napravio vrećice sa lavandom i ostočiće. Jaša Jadinzdešić i radili smo ove tu coflake i ove anđele u češu. Jana Ferčec i izrađivali smo ove vijence od ruža i jastuke. Evo, kao promociju kina u Dugom Selu uspjeli smo dobiti i, dakle, hit film Grinch, ono što sad igraju u zagrebačkim kinima. Paralelno radili smo i radionice za djecu, dakle, izradu božićnih nakita, zatim kompjutersku radionicu, odnosno 3D printanja. Imamo i našu humanitarnu akciju, prikupljamo odjeću, jedan ormar u kojem se može ostavljati, ali i uzimati odjeća onima koji to trebaju. Naravno, kitimo i borove. Eto, mi imamo i kutak za mame i mame mogu se malo podružiti dok su djeca na ovim svim događanjima, a isto tako i omogućili smo i uključili smo, dakle, i naše obrtnike, imamo besplatno prvo šišanje. Uz Anđelek Fest u dvorani Preporoda koncert je održala Limena glazba iz Nove Bile, čime je započela suradnja osnovne škole Ivana Benkovića i osnovne škole iz Nove Bile. Službeno je pokrenuta ovog proljeća gdje smo mi potpisali povelju o prijateljstvu i suradnji prilikom 70. obljetnice škole Nova Bila. Nama je to izuzetno drago bilo jer je priča temeljena na suradnji Zagrebačke županije i kantona Središnja Bosna, gdje smo mi kao ravnatelji s jedne i s druge strane osnovnih škola uspostavili određenu suradnju koja se kroz godinu dvije polako u nekakvim susretima odvijala i zaživjela je određena suradnja pojedinih škola konkretno. Između ostalih škola, evo tako smo se mi, kao što sam rekao, našli sa Novom Bilom. Održani su i brojni drugi koncerti, izložbe, kulturna događanja, susreti, a mi smo izdvojili poetsku večer Srijemaca u Dugom Selu. Evo, naša zajednica nastoji održavati kulturne manifestacije koje nas održavaju u našoj zajednici uz raznim gradovima Republike Hrvatske, obzirom da nas ima po cijeloj Hrvatskoj, negdje 40.000 je nas prognano iz Srijema, Bačke i Banata, pa tako je ove večera, zahvaljujući i domaćinima gradu Dugom Selu i ovim prekrasnim tamburašima, nastojimo obnoviti, čuti i srijemsku pjesmu i srijemske riječi i uživati, pa će nam biti izuzetno, evo, drago da smo večeras u ovome gradu. Dakle, riječ je o glazbeno-literarnoj večeri koja će se sastojati od dva dijela. Prvi dio je predstavljanje knjige našeg pjesnika i Srijemca i Dugoselca, gospodina Zvonimira Nemeta, a u drugom dijelu programa moći ćete vidjeti, odnosno čuti pjesme srijemskih književnika koje će onda interpretirati, recitirati pjesnici iz Dugog Sela i naši Srijemci. Ove godine Dugo Selo je posjetio i djed Božićnjak, uselivši se u svoju privremenu kućicu također pod Vurom. Ne, Dugo Selo je predivno, ja mislim da ću svake godine ostati ovdje, jer djeca su predivna, toliko sam čuo pjesmica, toliko sam čuo recitacija, tako da mi je stvarno predivno u Dugom Selu. Je li bilo posla ove godine? Da, bilo je dosta posla, bilo je dosta djece, bilo je jako puno raznih želja. Ja se nadam da ćemo dosta tih želja moći i ostvariti. A ako patuljci zeznu, kaj ću ja. Adventska događanja tradicionalno su završila na Badnjak,
druženjem pod Vurom u organizaciji grada i turističke zajednice, na kojoj su članovi športsko-ribolovnog društva Dugo Selo pripremali fiš i pečene ribice. Fiša ima negdje oko 350 porcija i ribica preko 500 porcija koje ćemo danas spremiti za naše građane. Vidim i dalje uvijek je red, uvijek kako i svake godine. Dečki rade kuhanog vina, znači koje je doniralo, koje je iz našeg gradskog vinograda, kuhanog i ovog vina, jel, običnog gemišta. Osim kalendara na Badnjak, grad je umirovljenicima ove godine podigao božićnicu na 250 kuna za one s mirovinama do 3000 kuna i 150 kuna za one s mirovinama od 3 do 4000 kuna. Tako je ove godine božićnice primilo gotovo 2500 naših sugrađana, za što je grad izdvojio preko 500.000 kuna. Odlično. Kad bi bilo svaki drugi dan ovako, onda bi bilo sve u redu. Jesam i htjeli bi se zahvaliti na tome. Potrošena je. Hvala Bogu. Vrlo bi rado da nisam. Znači to da bi imala veću mirovinu i da bi bilo malo više za potrošiti. Na kraju emisije prenosimo božićno-novogodišnje čestitke predsjednika gradskog vijeća Darijana Budimira i gradonačelnika Nenada Panijana. Dragi moji sugrađani, evo, u svoje osobno ime i u ime gradskog vijeća grada Dugo Selo, u ime svih članica i članova, želim vam čestit i blagoslovljen Božić i da nam sljedeća 2019. godina bude još uspješnija i još bolja. Poštovane sugrađanke i sugrađani grada Dugog Sela, u ime gradske uprave i u svoje osobno ime, želim vam čestitati Božić i sretnu novu 2019. godinu. Ova godina, 2018. bila je burna, mnogo toga se radilo, mnogo toga se smišljalo i planiralo, mnogo toga je i ostvareno. Sljedeće godine, 2019. bit će napravljeno još mnogo toga više. Sve u suradnju građana i gradske uprave, gradskih vijećnika i svih onih faktora koji su u tome bitni. Naravno da vam želim mir, da vam želim osmijeh, da vam želim sve ono što želite sami sebi, da obitelji koje su rastavljene ponovo se spoje, da što manje ljudi odlazi iz Dugog Sela, da što više ljudi se doseljava u Dugo Selo. I zato vam čestitam još jednom sretan Božić i novu 2019. godinu. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas iz Dugog Sela. Poštovani gledatelji Panorame Zagrebačke županije, bila je to posljednja ovogodišnja emisija. Hvala što ste bili s nama tijekom godine i gledajte nas ponovno sredinom siječnja. Želimo vam blagoslovljen Božić i sretnu i uspješnu novu 2019. godinu. Doviđenja!